Samo zamisli. Tako da je lijepo. Lijepo je da imamo mir, moramo cijeniti ljubav koja nas spaja. Ta vjerojatno najsvetije pravo duša. Imamo pravo. Hoćete li pročitati nešto svojim riječima i svojim glasom? Ja bih voljela pročitati, budući da evo sam glazbenica, a radi se o Dori Pejačević, prema istoimenom ciklusu za klavir minijatura Dore Pejačević, Blumenleben opus 19 ili Život cvijeća, Krizanteme, koje sam jednostavno posvetila, cijeli ciklus je posvećen Dori, ali nekako danas bi baš voljela pročitati ovo, budući da je obljetnica njene smrti. Krizanteme, njeme, bijele, ljepotice uspavane, kraljice pokoja. Vi za životom ne plačete jer u tmini cvjetate, mirne kao smrt, lijepe kao vrt, u kojem svatko smirio bi sebe. Krizanteme, umrla bih rado da mi na uzglavlju stoje vaše ruke bijele. Tišina je posuda kad vi carujete, života nema koji pobjedio bi muk vaš tajanstven, mirne kao smrt, lijepe kao vrt, u kojem svatko smirio bi sebe. U perju jastučaca vaših položilo bi glavu i dijete razigrano i starac izmožden. Vi ste kao oblaci bijeli koji nebo zauvijek ljubite. Mirne kao smrt, lijepe kao vrt u kojem svatko smirio bi sebe. Krizanteme, s prvom jutarnjom kišom oprane, sa zadnjim uzdisajem ljeta ohrabrene, vladarice vječnosti, nikad prevarene, mirne kao smrt, lijepe kao vrt, u kojem svatko smirio bi sebe. Recite mi zašto, dok drugi crno odijevaju, vi krojite ponosna bijela odijela. Svatko ima svoje vrijeme i pravo odabira života i tmina, nemira i mira. Mirne kao smrt, lijepe kao vrt u kojem svatko smirit će sebe. Lijepo baš za Doru Pejačević. A ja ću vas pročitati još jednu pjesmu gdje zapravo